Svima ljudi, evo nas opet na Harnovom kanalu. Dobrodošli u novi klip ljudi. Danas ćemo raditi water challenge. Znači ovu flašu vode trebamo popiti za 1 minutu. Evo ovdje štapaca. Hajde da krenemo. Ovako. Onda, 3, 4, 7. Ne znam, hoće li mi se povraćati. Istak. Nismo uspjeli. Nismo uspjeli, ljudi moji. Ostalo nam je još pola flaše. Napišite dole komentare. Jeste li vi uspjeli? I vidimo se u sljedećem klipu. Adio.